18.20, može. Hvala svima koji pratite ove naše podcaste i svima vama koji pomažete ovaj naš rad i ovu našu produkciju. Dragi prijatelji, moja današnja gošća je kolegica novinarka, ali odnedavno i zastupnica u Hrvatskom državnom saboru, Karolina Vidović-Krišto. Gospođa Vidović-Krišto, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, još bolje vas našla. Pozdrav vama i svim vašim gledateljima, kako u Hrvatskoj, tako i diljem svijeta. Još nisam saborska zastupnica, nismo još prisegnuli, ali evo, ako Bog da, uskoro. Pa recite, što čovjeka navede da iz udobne pozicije novinara, urednika na Hrvatskoj radioteleviziji se pređe u ovakvu jednu situaciju gdje se zapravo izloži javnosti različitim silnicama koji će se događati u sljedećih, recimo, 4 godine, koliko će vjerojatno trajati mandat? Ja mislim da kada čovjek radi svoj posao savjesno i kada ga radi po načelu da ga radi tako da je na dobrobit ne samo njega i njegove uže okoline, nego i na opće dobro, da ni jedna pozicija u državi nije ugodna. Pa tako ni na HRT-u biti novinar nije ugodno ukoliko radite svoj posao po savjesti, ukoliko ga radite sa tim načelima i pogledom na opće dobro. Tako da ja mislim da to ovisi o čovjeku. Ako je čovjek lagodan i ne mari baš za ono što se događa oko njega, da mu je svaka pozicija lagodna. Neko će reći, pa super, 4 godine sjediti u saboru, ima li šta ljepše? Jel? Povoljan je ručak, možeš se lijepo družiti. Ali isto tako i najmanja pozicija, sad neću ići od toga što je veće, što je manje, ja mislim da je svaki posao koji čovjek obnaša u bilo kojem sektoru jednako odgovoran i važan da bi cijeli kotačić jedne države mogao funkcionirati. Sjetite se odgajatelja, profesora, ma neću sad nabrajati, ali tko god se nađe u bilo kakvom svom pozivu i poslu, ukoliko ga radi savjesno i na dobrobit svih, sve jednako stresno. Ajmo onda krenuti sa vašom novom ulogom. Dakle, premijer Andrej Plenković pozvao je čelnike oporbenih parlamentarnih stranaka na pojedinačne sastanke u Banske dvore, kako je rekao, zbog dijaloga izravnog upoznavanja s predstojećim koracima i ključnim temama i problemima koje hrvatsko društvo ima i prijedlozima koji će biti na dnevnom redu saboru. No, svi pozvani čelnici odbili su razgovore s premijerom. Kako komentirate to? S jedne strane tu intenciju da vam pozove ljude, a s druge strane da su čelnici oporbe to odbili. Mislim da je to pitanje legitimiteta. Mi se možemo sjetiti onih situacija 2016. i 2017. kada se glasovalo o povjerenju njegovoj vladi vezano uz Marićevu pletenost u Agrokor, ko je tada glasovao da se ipak sačuva ta vlada. Ja ne znam, bili u jednoj normalnoj državi Saucha mogao glasovati s obzirom na sve te okolnosti. Znači, postavlja se pitanje legitimiteta samog predsjednika vlade. Taj legitimitet dolazi još više pod veliki upitnik s obzirom na to da mi znamo, postoji jedno mjerljivo istraživanje iz 2016. godine da postoji najmanje 400.000 fiktivnih birača. Znači, to nije rekao kazao ni novinarsko istraživanje, nego jedno znanstveno istraživanje jednog legitimnog, vrlo uglednog profesora geografije i demografije. I da su te 4 godine od 2016. ništa nije dogodilo po tom pitanju, uređivati ili urediti, napraviti novi popis stanovništva u najmanju ruku, nije se dogodilo, on je bio predsjednik vlade. A da ne kažem, možda najgori, najgoru stavku gdje ja dovodim u pitanje legitimitet cjelokupne vlade, pa i ovoga saziva sabora, a to je kršenje Ustava. Naime, 2011. godine Ustavni sud je donio odluku kako su 11. i 12. izborna jedinica protuustavne, zbog toga što su diskriminacijske, i preporuka je bila da se, čim se izmijeni izborni zakon, da se to uredi, da se najmanju ruku to uskladi sa Ustavom ili da ih nema, jer su protuustavne. Znači, govorimo o takozvanoj listi za dijasporu i takozvanoj listi za manjine. Ništa se po tom pitanju nije napravilo, nego se ide još i korak dalje, nagovještava da će upravo sa tim izabranim zastupnicima sastavljati i većinu i vladu. Dakle, ja ne mogu vjerovati da cjelokupna oporba, ali pogotovo da mediji
O tome ne bruje svaki dan. Nametnula se nekakva priča u javnosti tko voli ili ne voli nekoga po njegovoj etičkoj pripadnosti. To je apsolutno promašena priča. Znači, o tome se uopće ne radi. Ovdje je riječ o kršenju Ustava. Znači, mi znamo što se događa u državi kada se vlast ne drži vlastitih zakona i vlastitog Ustava. Tada dolazi do toga da je to zapravo vladajuća, ja bih rekla, banda. Jel? Dobro, o tom legitimitetu ćemo još malo kasnije porazgovarati, ali ajmo sad malo još ovaj dio, dakle, predsjednik, odnosno mandatar budući, poziva šefove oporbe, nitko se ne da zove. Sad jedno od objašnjenja je da se tu zapravo pokušalo već možda malo trgovati te neke takozvane žetončiće iz nekih oporbenih stranaka dobiti kako bi se osnažila ta vrlo tanka parlamentarna većina. Što vi mislite, koji su razlozi zašto čelnici oporbe nisu, osim ovoga, ali mislite da su svi na takav način gledali? Ja mislim da drugi razlog ne treba više tražiti, ali evo, možemo još navesti recimo to. SDP, da li on dijeli tako mišljenje? Ne znam, treba njih pitati. Međutim, što znači tanka većina s obzirom na sadašnje okolnosti, i opet ću se vratiti na saborske mandate dobivene iz protuustavnih 11. i 12. izborne jedinice, mislim da je to jedna solidna većina, nije li? S obzirom i na HNS i ne znam s kim još namjerava Plenković sastaviti vladu. S druge strane, on je već na početku, odnosno već zadnjih dana, govori o tome kako će s njima sastavljati vladu, kako vidi da će i jedan od političara iz redova SDSS-a doprinijeti radu vlade. Znači, on je već zauzeo stav da je to gotova stvar. Nekako je to onda greška u koracima, ne bi li trebao biti razgovor sa svim izabranim zastupnicima ili klubovima biti prije nego što nagovještava kakva će mu biti većina. Da, u prethodnom mandatu kada je razvrgnuo koaliciju s Mostom, sklepao je 76 mandata i onda je u sljedećih nekoliko mjeseci ti takozvani žetončići, njih jedno desetak čini mi se, su od prilike do prilike pomagali i održavali saborsku većinu. Ne sad, vjerojatno, je li bila zapravo u ovom pozivu intencija budućeg predsjednika vlade upravo to da vidi da li postoji prostora da još malo osnaži ti 76 ruku, jedan nek se razboli, nema većine, nema glasanja, sve skupa se odgađa i tako, ili jedan nek se predomisli, ne? To je apsolutno nemoralan način postavljanja prema politici. Znači, sve ovo što sam do sada navela, nastavak je zapravo onoga kako je vladao u prethodnom mandatu, on je tako krenuo oštrim, odlučnim koracima sad i u novi mandat. Što mislite ovo što je rekao, dakle, da, s obzirom na to da nas čekaju teška vremena, evo njegov glasnogovornik vlade, Marko Milić kaže, čak uz ostalo kaže da izgleda da oporba nije svjesna kako se Hrvatska nalazi u možda najosjetljivijem i najizazovnijem trenucima još od vremena Domovinskog rata. Ne? Što mislite o takvoj ocjeni naše trenutne političke situacije? Ja nisam sklona vjerovati nikome dok mi ne podastre činjenice. Ja ne vidim dovoljno informacija na temelju kojih bi mogli zaključiti koliko je teško stanje. Da je teško stanje vidi se na svakom koraku, u svakoj pori hrvatskog društva. Da vlada depresija, letargija, da ljudi više stvarno ne vjeruju ničemu i nemaju razloga, upravo iz razloga što nedostaje moral prije svega u politici, tako da ako je to glasnogovornik HDZ-a rekao, očito raspolaže nekakvim informacijama koje ja sada ne vidim. Ako će on iznijeti zbog čega smo mi u teškom stanju, bez obzira o kojem području se radi, onda neka to elaborira pa ćemo onda o tome razgovarati, ali takve izjave davati, ne znam je li naveo razloge. Pa nije, ali evo recimo možemo pokušati nagađati. A pa to nagađanje je dovelo nas u situaciju da se sve svodi na nekako paušalno razmišljanje. Mišljenje može imati svatko o svakome, ali i o svačemu. Ali ajmo se držati činjenica. Ja mislim da je notorni nedostatak činjenica problem prije svega politika, onda svega ostalog. Pa dobro, turistička sezona će po svemu sudeći 50% negde prošlo, odnosno procijenjenih financijskih okvira biti, znači bit će manje novaca u proračunu iz tog dijela, barem za 2 milijarde eura, 5 milijardi eura smo u ožujku na proljeće već potrošili. Tu je sad ta neka migrantska kriza koja... Ostanite kratko na turizmu, ako možemo. Dakle, ako oni govore sada pred sastavljanje vlade i konstituiranje sabora o tome kako je ugrožena turistička sezona, onda ja pitam što su radili. Konkretno ja sam bila u 9. izbornoj jedinici i još jedan put hvala svima, jel, na svemu, bilo je prekrasno i na terenu i sve to skupa. Međutim, u Zadru se dogodilo nešto što je nevjerojatno. Dok sam gledala predizborne plakate HDZ-a na kojima piše da se oni zalažu za Hrvatsku u kojoj nema nedodirljivih,
Svjedočili smo igrokazu gdje je jedan sportaš iz jedne druge države došao, odbio nekako testiranje zbog te nekakve situacije vezano uz, ne znam kako to nazvati. Mislim na Novaka Đokovića koji je došao tako, iz Novak Srbije. Đoković, tako, iz Republike Srbije došao. I dogodilo se to što se dogodilo, znači netko može reći, e, ja neću, a nekima se i pod prijetnjom fizičkog nasilja i odvođenja u policijsku postaju prijeti, ne znam čime sve, ne govorim onom ocu koji je bio napadnut jer je htio bez maske ući u autobus, ako se dobro sjećam. Dakle, nema nedodirljivih, doli, ne znam, Andreja Plenkovića, Novaka Đokovića, Vladimira Šeksa, Božidara Kalmete i nastavite niz. Koji nedodirljivi? Ako su toliko bili u brizi za turističku sezonu, onakav skandal napraviti o svojoj vlastitoj državi tako govoriti, pa kao da su namjerno sijali nekakvu katastrofu kako bi pala turistička sezona. To mi tako djeluje, znači toliko nesavjestan biti, a stalno pozivati na nekakvu odgovornost, sve to prepuno kontradiktornosti, a činjenica nigdje. Zanimljivo je da je upravo taj događaj trebao biti nekakva promocija za hrvatske turističke sezone. Ali se preokrenuo nešto drugo, ne? Da, tu su onda još, evo sad idemo nestabilnosti u našoj susjedstvu, znači za sada evo te neke demonstracije u Srbiji, Bosna i Hercegovina, od prilike do prilike ima svoje nerješene međunacionalne odnose, ako krene se sada rješavanje statusa Kosova, možda se tamo nešto dogodi, ne? Jesu li to ti neki izazovi koji bi možda ipak iziskivali da hrvatska parlamentarna većina se ne temelji na tako tankoj jednoj većini koja osim toga, ko što ste i sami rekli, teško je utvrditi pravi demokratski legitimitet, je li ipak bi bilo poželjno da se stvori onako neki širi konsenzus za kako bi Hrvatska bila jača i spremnija za takve neke izazove koji nas možda očekuju sljedeći godinu. Treba vrlo glasno i jasno reći da stabilna vlada ne može osigurati stabilnu državu, a stabilna država treba biti apsolutno prioritet. Mantra o tome da je potrebna stabilna vlada je laž. Dakle, ako nešto ne valja i onda se to još ustabili, onda to može biti samo višestruko zlo za cjelokupnu zajednicu i državu. Stabilna vlada se može jedino zajamčiti i osigurati ukoliko se poštuje Ustav, zakon i ukoliko se dovede red, ukoliko nema nedodirljivih, ukoliko se stvarno postave državne institucije da one rade svoj posao po onome po čemu su pozvani da ga rade. Ali govoriti o tome da mora biti stabilna vlada koja god ona bila, pa makar ona radila i protuzakonite i protuustavne stvari, pa to je vrijeđanje zdravog razuma. Prema tome, treba najprije jasno dati svima do znanja i svima bi to trebalo ući u glavu da je potrebna stabilna država, a ona se postiže pročišćavanjem i eliminiranjem korupcije, svih nečasnih radnji, ovo što sam već navela, da vlastita vlada krši Ustav, zakone, propise. Mi sada imamo situaciju da on namjerava opet sastaviti vladu sa ljudima koji su se okršili o zakonu u prethodnom mandatu, govorimo o ministru Ćoriću, na primjer, slučaj Ljiljane Zmijanović, gdje on apsolutno ignorira sudske odluke. Pa to su sve toliko eklatantni primjeri. Ja dok ih izgovaram, meni je neugodno uopće ih izgovarati sa sviješću da živim u toj državi. To je sramota. Dakle, stabilna vlada koja te stvari je radila 4 godine i sada u prvim koracima nagovještava da će ih i dalje raditi, pa cilj mora biti takvu vladu dovesti do toga da ne može vladati. Jer ako ona već na početku najavljuje da će nastaviti sa kršenjem Ustava, kršenjem zakona, ignoriranjem trodiobe vlasti, to treba zaustaviti. A s druge strane, znali smo govoriti slučajni premijer Orešković. Ja neću uopće valorizirati njegov rad, ne poznajem čovjeka niti osobu, niti sam toliko, nemam dovoljno činjenica na dispoziciji da mogu reći, evo, ovo su mu bili dobri potezi, ovo su bili loši potezi. Međutim, čovjek je došao apsolutno izvan cijele te mreže vladajuće takozvane elite. Jednostavno je morao zaustaviti nekakve procese, ne zato možda što je htio ili nije htio, nego je došao u okruženje u kojem se nije snalazio. Bogu hvala. I šta se dogodilo? Hrvatska je u tom razdoblju najviše rasla. Eto, a najnestabilnija vlada ikada. A Hrvatska cvala u to vrijeme i kasnije kada je došao predsjednik vlade Andrej Plenković, hvalio se velikim rezultatima koji su zapravo plodovi te, kako bi on rekao, nestabilne vlade. Da. Ne znam jel se slažete. Pa dobro, sad evo to je manje važno u tom... Zanima me.
Pa, jer tu je sad pitanje kokoš jaje, nešto je prije. Ako imamo nestabilnu državu, ona je posljedica rada nestabilnih vlada, odnosno lošeg rada, loših vlada. Ne? Znači, da bi stabilizirali državu, opet moramo imati neku vladu koja bi imala dovoljno svoje nekakve jasne vizije kuda i kako učiniti, pa da onda krenu taj jedan proces, jer to bi sigurno trebalo. Ja mislim da nama treba za neki suvisli oprav bar jedno 10 godina, ono, kako bi rekli, čvrste ruke, jasne vizije koja bi preokrenula sve te negativne procese koje ste malo čas nabrojali. Tako je, ali u tom procesu čim ta vlada se pokaže u nekim spornim situacijama kao loša vlada, ukoliko donese neke poteze koji su jednostavno neprihvatljivi, ide se na nove izbore. Ne znam zašto stalno ta fama tog mijenjanja vlade ili vlasti. Vidjela sam neke komentare čitatelja na određene situacije sada dnevno političke, kada netko izgovara stvari koje su loše u državi i kada radi nekakve vrlo suvisle perspektive i posljedice današnjih postupaka koji su loši, jedna žena je komentirala, joj, nemojte nas stalno s tim plašiti, pa neka bude kako bude. Što to znači? Znači, nećeš se suočiti sa istinom, pustit ćeš da dalje radi se nešto što ne valja i onda u tom kontekstu neka bude što bude. Pa nije li lakše i bolje i pametnije reći, pa ajmo dovesti reda, pa šta bude, pa nek bude. Ako ova vlada ne valja, pa ajmo je smijeniti. Ako ovaj ministar ne valja, ajmo ga maknuti. Pa šta bude? Ali ne govoriti, da, ovo ne valja, ali nema veze. Neka bude šta bude. Nema logike. Ne znam od kud uopće takav stav. Pa to je taj jedan očajnički fatalizam koji se ono sve više nekako širi jednim značajnim dijelom hrvatskog naroda. Ali recimo, evo sad to otvarate pitanje, dakle, ako vlada ne valja, idemo je smijeniti. Ali evo sad zamislimo, recimo, 6 mjeseci potraje vlada, padne i krene su nove izbore. Za pretpostaviti je da se bitno taj odnos snaga ne bi promijenio. Znači, opet bi se snalažljivi u politici, odnosno vješti u tom političkom i marketingu, ali i u političkom pregovaranju, možda uspjeli složiti ovakvu jednu, kako bi rekla, Monty Python većinu kakvu sada trenutno imamo. Je li zapravo volja hrvatskog naroda bila da Hrvatskom upravlja koalicija koja se temelji na većini koju osiguravaju pripadnici nacionalnih manjina? A kako vi možete mjeriti volju naroda? Pa u što mislite? A kako možemo mjeriti volju naroda? Rezultatima na izborima? Pa, recimo, gdje je izašlo manje od 50%, gdje imamo 400.000 fiktivnih birača plus, gdje imamo danas nakon ne znam koliko godina 100.000 iseljavanja više birača nego što smo imali prije iseljeničkog vala i pada demografske cijele priče u Hrvatskoj. Dakle, kako mjeriti volju hrvatskog naroda? Je li ovaj današnji rezultat izborni, rezultat volje hrvatskog naroda? Sve su to veliki upitnici i vrlo čvrsti argumenti koji ne podliježu ničijem mišljenju ili stavu, nego mjerljivim znanstvenim činjenicama govore da to nije odraz volje hrvatskog naroda. Kao što nije odraz volje hrvatskog naroda ulazak u Europsku uniju, kada je prije referenduma se donijela odluka, više ne treba 50 plus izaći na izbore da bi referendum bio valjan. I onda govorimo o volji hrvatskog naroda. Pa to je ruganje sa hrvatskim narodom. Tako ja to vidim. Da, ali volim reći nacijom, nego narodom. S hrvatskom nacijom. U HDZ-u se pozivaju da su oni na Tuđmanovom putu. I sad, kako razumjeti, jer na ovaj način je zapravo hrvatski narod podijelio de facto suverenizam sa nekim etničkim zajednicama u Hrvatskoj, ne zato jer, znači, tu parlamentarnu većinu sačinjavaju izaslanici, odnosno predstavnici hrvatskog naroda i predstavnici nekih etničkih zajednica. Ne? Znači, oni će donijeti odluku o stvaranju parlamentarne većine, koja onda donosi odluku o tome tko će vladati državom i svim ključnim, dakle, prije svega proračun, dakle, kome koliko novaca će ići, odnosno podjela te vrijednosti. Je li to Tuđmanov put? Je li se Tuđman, jer mi smo zapravo 90. godine imali situaciju da je suverenitet u Hrvatskoj, tadašnjoj Hrvatskoj republici, socijalističkoj republici, bio podijeljen. Dakle, hrvatski narod je bio nosioc suvereniteta i srpski narod koji živi u Hrvatskoj je bio drugo lice tog suvereniteta i ponom starom u svijetu. Je li se zapravo, i dakle, Tuđmanov put je bio borba protiv te podjele suvereniteta, gdje se htjelo da hrvatski narod ima potpuni suverenitet, upravo zbog raznih političkih manipulacija koje su se temeljem takve jedne ustavne formulacije onda događale, da sad ne pričam kako je izgledala podjela vlasti u socijalističkoj Republici Hrvatskoj. Događa li se nama upravo to da mi sada zapravo idemo u pravcu povratka na stanje prije nego što je predsjednik Tuđman preuzeo
vlast u Hrvatskoj? Nekoliko stvari. Dakle, govoriti o Tuđmanovom putu, opet dolazimo na skliski teren. Sve je to stvar pogleda. Netko će reći da je Tuđmanov put ljubičast, neko će reći da je zelen, neko će reći da je između zeleno ljubičasto, neko će reći da je plav. Dakle, to su sve nekakve, ja bih rekla, percepcije. Vi gledate na ovaj stol na jedan način, ja gledam na njega na drugi način i to su sve opet stvari koje se mogu valorizirati po subjektivnom dojmu. Nisam sklona tome. Naime što, nisam ni živjela u Hrvatskoj do 96. Ja sam povratnica iz Njemačke, dakle ne znam kako je bilo u bivšoj socijalističkoj toj propaloj tvorevini. Nisam bila do 96. Jesam bila državljanka, ali nisam bila građanin Hrvatske, tako da ne mogu sada ja to na taj način uspoređivati. Međutim, ovdje je važno naglasiti da ne možemo se stalno voditi onome što nam mainstream baca kao kost oko čega ćemo se mi glođati. Zašto bih ja sad raspravljala o tome je li etnička pripadnost ova ili ona ovako ili onako obojena i je li ona u duhu jednog ili drugog povijesnog lika, pa i možda najvećeg, je li Franje Tuđmana. Treba reći sljedeći po mom viđenju stvari. Ja se zalažem za to da u Hrvatskom saboru sjede najbolji ljudi pozvani da rade i kroje zakonodavnu politiku i da oni po Ustavu moraju biti hrvatski državljani. Znači, ajmo se držati Ustava. Protuustavan je način izbora 11. i 12. izborne jedinice, dakle, taj koncept je apsolutno neprihvatljiv jer je protuustavan. Prema Venecijanskoj komisiji, da sad ne duljim, on je onako zastario, nacionalni koncept države je ono čega se Hrvatska drži. Dakle, ja nemam ništa protiv da u Hrvatskom saboru sjedi koliko god treba hrvatskih državljana raznih etničkih pripadnosti, ukoliko rade svoj posao u svrhu prosperiteta hrvatske države. Dakle, govoriti o tome je li to Tuđmanov put ili nije kada netko sastavlja vladu na način kako je protuustavno sada nastoji raditi sadašnji predsjednik vlade, po meni je promašeno pitanje, je li? Jer koliko se ja sjećam, naš prvi predsjednik je bio itekako legalist, itekako je se držao toga da Hrvatska bude pravna država i da bude suverena država. Suverenitet proizlazi iz toga da je narod suveren u državi, nacija, narod. I čim se to dovodi u pitanje, čim se tu poljuljaju temelji, mi smo u velikom problemu. Može netko to nazvati raznim riječima, ustavnom krizom, ne znam, državnim udarom, ako se protuustavno dolazi do smjene vlasti i tako dalje. To su sve loše pojavnosti. Dakle, ajmo se maknuti od nekakvih proizvoljnih, paušalnih, nametnutih svađalačkih tema, koliko tko ima koje etničke pripadnosti u sebi. Ajmo mjeriti one stvari koje su bitne, ključne i ustavom zadane. Jel? To je, ja mislim, jedini ispravni put. I kada imate takav jedan sastav, legitiman sastav Hrvatskog sabora, onda dolazi i do drugih legitimnih sastava, drugih tijela u državi. Znači, mislite da sam promašio pitanje? Ne, niste vi, nisam vas kritizirala, nego to se događa, opće stanje u društvu je da se ta tema nameće kao nešto što je relevantno. To je irelevantno. Dakle, kako ja mogu razgovarati o pojavnosti pojedinih zastupnika koji su izabrani na protuustavan način i onda kriviti njih ili ne znam, bilo koga, kako će se sada sastavljati vlada. Ne, moramo se vratiti dva koraka unazad. Izbori su bili takvi da su postavljeni praktički na potpuno protuustavan način. Unazad 9 godina svi izborni ciklusi zapravo. Pa da, ali sad je naša činjenična stvarnost je, dakle, to što imamo, znači imamo nekakvog Veljka Kajtazija koji će sada biti dio parlamentarne većine, čija će ruka presuditi o sastavu hrvatske vlade, a taj isti Veljko Kajtazi puca po hrvatskom narodu, po hrvatskoj državi, da je to nekakva ustaška ovakva, onakva pojave, koji traži 3 ministarstva, recimo, za svoju neku etničku zajednicu. Ili samo da ne zaboravim, to su 2 različite stvari. To što on traži 3 ministarstva, neko on traži koliko god on misli da treba i da može tražiti, legitimno. To što on kleveće hrvatsku državu, to je kazneno djelo. Saborski zastupnik ne bi smio ne samo klevetati hrvatsku državu, nego bi morao sve svoje snage upregnuti da radi u svrhu nacionalnog interesa i hrvatske države. To je problem. Jel se on zove Veljko Kajtazi ili se on zove Karolina Vidović Krišto, manje važno. Ja ću to isto mjerilo koristiti i valorizirajući svoj vlastiti rad. Onaj tren kad ja krenem raditi protiv hrvatske države, protiv hrvatskih nacionalnih interesa, klevetati državu da je ona, neću sad ni ponavljati te riječi, ja ću prva reći, mene treba apsolutno lišiti saborskog imuniteta i malo vidjeti što kaže kazneni zakon za takvu vrst klevećenja vlastite države. Zato, ali to klevećenje zapravo nije
eminentno samo, recimo, Kajtaziju, ne, i gospoda iz predstavnici srpske etničke zajednice su, evo, za mjesec dana će sasvim sigurno otići u Srbiju, oni petoga komemoriraju, ne znam, nekakve tragedije, dakle, oni to nazivaju, Oluju naziva etničkim čišćenjem, genocidom i tako dalje, i Milorad Pupovac je prošle godine, vjerojatno će i ove godine biti tamo od svojim prisustvom dati legitimitet, i on se otvara pitanja ako je on predstavnik vladajuće većine, šta to onda znači, je li to stav vladajuće većine u Hrvatskoj danas? Ne, nego je to kleveta Hrvatske države, upravo to podliježe kaznenom zakonu. I treba na tome inzistirati. Ne treba reći, evo sad imamo činjenično stanje, oni su izabrani. Ne, treba dalje ići preispitivati koji su to još mehanizmi. Ako ne samo u Hrvatskoj, u Europi, mi smo članice Europske unije. Zašto onda predsjednik vlade, odnosno budući predsjednik vlade, u svoju parlamentarnu većinu uključuje klevetnike? Pa pitajte ga. Meni nije jasno kako nije u 4 godine promijenio izborni zakon, barem u ovoj sferi gdje je protuustavna 11. i 12. izborna jedinica. Zato ne treba stvarno previše mudrosti. Je li to je se moglo na jednoj saborskoj sjednici, ne znam tko bi bio protiv toga da se to makne. Jako je zanimljivo da su to 11. i 12. izborna jedinica. Jer kada govorimo o protuustavnosti tih dvaju izbornih jedinica, onda nitko ne može reći, a vidiš, ti si sada protiv neke etničke skupine. Halo, ja sam dijete hrvatske dijaspore. Znači, 11. izborna jedinica protuustavna, najdiskriminacijska. Ja sam za to. I to sam istaknula nekoliko puta u svojoj kampanji. Znači, ne samo politika povratka i ostanka, nego i integracije Hrvata diljem svijeta. Mislite, to su da je paravani koji su, evo, hvala Bogu, od Ustavnog suda, kakav god on politički instrument bio, nažalost, pokazao se, ta odluka je u skladu sa zdravim razumom, sa Ustavom i sa zakonima. Ima jedna uzrečica onak političkog cinizma, kada bi se na izborima nešto moglo promijeniti, onda bi oni bili zabranjeni. Ne? A to se nekako možda najbolje oslikava u zadnjih nekoliko izbornih ciklusa upravo u Hrvatskoj. Ne? E sad, dakle, mi sad tu tražimo uzrok, jedan od uzroka je, dakle, ta nesrazmjer, recimo, ne znam, oko 250 tisuća pripadnika nacionalnih manjina, 8 zajamčenih mjesta, oko 4 narodnih manjina, da. U nacionalnoj državi ne mogu postojati nacionalne manjine. Koristim službene neke formulacije. Onda, one su krive, iskrivljene su onda, tokom godina, izvorno su bile narodne manjine, okay, etničke skupine. Onda imamo oko 4 milijuna u drugom ili trećem naraštaju pripadnika hrvatskog naroda u svijetu, koje to imaju svega 3, plus još opet Hrvati u Bosni i Hercegovini. Dakle, cijelo vrijeme tu se dogodila jedna ružna politička kuhinja, kemija jedna tamo 2010. godine kada se radio taj dogovor između SDP-a i HDZ-a kako bi se promijenio ustav oko referenduma, kako bi Hrvatska mogla nastaviti proces ulaska u Evropsku uniju. Dakle, zbog Evropske unije uništena je jedna, ne znam kako to reći, uvedena je jedna praksa koja je suluda, ne, koja je ta jedna pozitivna diskriminacija koja se događa, i kako god je mi pozitivno ocjenjivali, ona je jedna strašno ružna diskriminacija hrvatskog naroda, i zato dobivamo nekvalitetne ljude u saboru. Mi zapravo se nalazimo u situaciji da riječ manjina u Hrvatskoj je postala ili neki surogat, neki eufemizam za ne znam, Furija Radina ili šta ja znam, evo, Kajtazi ili neke druge, ne, koji se iz izbornog ciklusa, izborni ciklus pojavlja. Dakle, to su doživotni zastupnici. Ne? Mi sad imamo, kod da imamo dom lordova tu u Hrvatskom saboru, barem za tih 8 zajamčenih mjesta. Nemamo, dakle, ono što bi trebalo biti, dakle, da je demokracija jedna selekcija gdje je najbolji od onoga što je ponuđeno na tržištu političkom dolazi i da, i neka sjede tamo i neka se bore za, ali neka doživljavaju tu svoju državu, taj parlament kao svoje, kao svoju jednu zajednicu koju onda gledaju, ako će toj zajednici biti bolje, bit će svima nama, a ne da se cijelo vrijeme gleda, dakle, koliko će od toga pripasti nama, ne. Evo, recimo, kolumnist Zvonimir Hodak je, komentirajući sad nedavno u svojoj kolumni, kaže ovako, ne. I dok se Hrvati bave skupljanjem plastičnih boca iz staroga željeza, Romi se polako, ali sigurno uključuju državotvornu politiku, ne. Eto, to je sad, mislim, ok, sad nisu, da ne pričamo samo o Romima, ne. Ali dolazimo u tu situaciju da... Ali uopće ne pričamo, vi stalno ponavljate tu stvar koja, ja vam naglašavam, ona je nametnuta kao problem. Ona je problem, ona je, već je 10 godina karcinom problem. Je negdje drugdje, metastaza je puno.
Jedna od metastaza je da naši mladi iseljavaju, što je meni ključni problem, da su mladi toliko nezadovoljni državom i ne znaju kako će se zaposliti, da mlade majke ne žele rađati treće dijete, da najčešće abortirano dijete treće u skladnom braku. Vidite, gospođo, samo sekundu. Da. I onda sada stalno se vrtite oko nametnute priče koja je zapravo njezino ishodište je kršenje Ustava od strane vlasti, umjesto da se oko toga vrte sve rasprave, opet stalno vraćate vodu na mlin onoga što oni nama nameću, što zapravo... E, tu se ne slažem s vama. Da bismo razgovarali, dakle, o iseljavanju, o recimo problemu pobačaja ili nekim drugim, o tome što se događa s mladima, cijela jedna, ono, kako bi rekao, jedno kulturološko mijenjanje mladih ljudi, o tome ćemo kasnije razgovarati, da bi o tome, dakle, mi možemo pričati o tome i to dijagnosticirati, ali ne možemo s pozicije oporbe ili s pozicije promatrača gotovo ništa učiniti, ne? Dakle, može se učiniti tek kada se dolazi na poziciju vlasti, onda se može to mijenjati. A da bi se došlo na poziciju vlasti, opet onda dolazimo na ove ovakve situacije, od 12. izborna jedinica, 11. predizborne koalicije, da, ne, don't i tako dalje, ne. Tri preferencijska. Dakle, opet se onda vraćamo na to, ne, dakle, nije moguće ništa promijeniti ako pogledajte, vlast... Oporba ne može, slažem se, nismo u poziciji moći ni vi ni ja, ne možemo sada reći, evo čarobni štapić, ovo ćemo ovako urediti, ovo onako, slažem se. Ali ako smo u poziciji oporbe, a jesmo sada jamačno, i vi i ja, onda trebamo... iskoristiti moć govora, javnog istupa, pokušavati svojim znanjem, umijećem, ako neke talente imamo, usmjeriti javne rasprave u onom smjeru koje su ključne. Dakle, stalno raspravljati o etničkim manjinama kao nečemu što je problem, je po meni promašen diskurs. Problem je u vlasti koja krši Ustav i onda raznih metastaza, među ostalim i ovo što se nameće kroz javnost da je problem, to je jedan u nizu metastaza. Dakle, mi imamo, riješili smo to, dakle, nije problem ni jednog ili drugog ili sedmog zastupnika, nego je problem kako je se moglo uopće dogoditi da se i 9 godina nakon takve ustavne odluke na isti način provode izbori. Trebamo stalno o tome govoriti dok se ne promijene. Pokrenu druge mehanizme. Navela sam malo prije. Ne mičemo se s te teme. Ja vam kažem da je to jedna od metastaza. Navela sam svoje viđenje rješenja tog problema iz pozicije da se pokrenu razni mehanizmi, među ostalim i Europska unija, ali inzistirati na tome. Novinarski posao nije gotov kada vi to jedan put kažete u eteru. Novinarski i društveni posao je gotov kada se riješi problem. Dakle, nametati to krušku pod njušku, ko je predsjednika vlade to i kada pitao? Ja o tome držim i držala sam, ne samo ja, nego nas niz društveno angažiranih i novinara iz drugih područja javnog života, okruglih stolova upravo na tu temu. Mi nismo šutjeli, ali nismo došli do sada u poziciju izravno te ljude koji to provode na taj protuustavan način, adresirati ih. Ako Bog da, sad će biti prilike. Dakle, vratimo se, ta rak rana, to protuustavno i protuzakonito i protunacionalno vođenje države ima niz posljedica. One posljedice koje mene najviše bole, rekla sam vam, to su ove anomalije koje se događaju u društvu. Prije svega da se ne vodi računa, prije svega mladim obiteljima, da se ne vodi računa dovoljno, na nikakav način dovoljno obrazovnom sustavu, kako mi odgajamo naše mlade, na koji način dajemo ljudima nadu i vjeru da ulaze u brakove, da osnivaju obitelji, da rađaju djecu, da ih odgajaju u skladu sa nekakvim normama moralnim koje su takve da će biti ne samo ta obitelj sretna i zadovoljna, nego iz te temeljne zajednice obiteljske onda proizlazi i zadovoljstvo cjelokupnog društva. To se onda roji i množi. E to su... Pa eto, naš novinarski posao je da ponavljamo. I mi to ponavljamo ovdje iz podcasta u podcast i tako dalje. Vi ćete vjerojatno to u Saboru ponavljati. Ako Bog da hoće. Unutar, dakle, te oprave. Ali međutim, unutar oprave imat ćete vrlo jednu šaroliku situaciju. Ne? Imate, recimo, jednu radničku frontu. Ne? Čitao sam, dakle, evo, neke izjave nekih njihovih čelnika o tome kako oni žele vratiti Socijalističku Republiku Hrvatsku na stanje prije... kažu građanskog rata, ne domovinskog i tako dalje, sa ciljem da se razmatra mogućnost ponovnog ujedinjenja i tako dalje, iako je to protuustavno. Dakle, imamo jednu političku platformu koja već sa svojim nekim stavovima je u sukobu s Ustavom. Evo, kako taj fenomen onda razumijete? Pa jesmo li malo prije rekli, ako sama vlast krši zakone Ustava, onda se pretvara u nekakvu vladajuću bandu i posljedica je da će svi to raditi. Sve počinje od vlasti. Ako vlast ne dovodi red u državi, onda neće ni taj red moći čuvati pojedince niti grupacije i onda će svatko početi djelovati na način kako mu se, jel, u tom trenutku prohtije. Da.
Imamo primjere iz prakse drugih država koje su uvele red u svoju državu i jako lijepo profitiraju, ne samo u ovom duhovnom smislu, nego prije svega u gospodarskom. Ja sam kroz cijelu, ne samo ja, gadim se o te riječi ja, mnogi zastupnici danas, hvala Bogu, izabrani u Sabor, su se tijekom kampanje pozivali i izazivali lustraciju. I to ne iz razloga nekih ideoloških. Ma kakvi? Pa dokazano je da provedba lustracije u tranzicijskim zemljama eksponencijalni gospodarski rast stvara. Nije to slučajno. Dakle, to su te nekakve smjernice koje su strane ljudima, poput ovih, recimo što ste rekli, primjere te sadaša rolike oporbe. I to je pitanje nekakve ideologije. Znate, ja sam puno razmišljala o ideologiji. Što bi to značilo? Ja mislim da je bavljenje ideologijom strano svakom intelektualcu, jer njemu je najvažnija istina i traganje za istinom, a ukoliko je vjernik, ne mora čak biti ni intelektualac. Svi vjernici su po defaultu apsolutno cijepljeni od bilo kakve zainteresiranosti za bilo kakvom ideologijom. To se kosi sa samim pojmom ljubljenja i življenja vjere. Da. Ljubljenja Boga i življenja vjere. Malo prije ste naveli primjer jedne gospođe koja je na ove nakane uvođenja eura rekla kao, šta nas gnjavite s time, preživjet ćemo i to. Plašite, što nas plašite. Da, šta nas a to je onako jedna onako dosta, kako bih rekao, prezentno je to jedan stav, onako ta jedna rezignacija koja je vidljiva u jednom značajnom ili većinskom čak dijelu hrvatskog naroda. To je jedno okretanje, bježanje od stvarnosti, to je jedno nespremnost da se ljudi malo snažnije uključe i da se suprotstave neke stvari. Recimo, upravo ovakve stvari su zapravo i moguće, ove anomalije od tih nekih ustavnih rješenja, od tih nekih izbornih anomalija koje se pojavljuju. Evo, mi smo tu zadnja dva podcasta gledali šta su 11. izbornoj jedinici, evidentno je pokradeno, nikom ništa ne, žalbe su pisane, žalbe su odbijene smiješnim obrazloženjima. Strava. I stvari ide dalje. Strava. Ali to je moguće zato jer ljudi su nekako ko kuhane, one žabe u vodi, ne, navikli su, dakle, evo, voda je već došla, ne znam, na 80 stupnjeva, skoro je potpuno skuhana, a ona ne iskače iz lonca. Ne. Tu imamo, dakle, tu situaciju da pogledajmo što su u Beogradu, pogledajte kolika je to razlika, tamo su htjeli uvesti, recimo, mislim da je bio problem to što su htjeli uvesti policijski sat, karantenu, evo, tamo, sad, ne kažem da treba na onakav način. Ali zašto se, recimo, kako to da su u Hrvatskoj ne dogode prosvjedi, recimo, ne? Ja masovni prosvjed, 50.000 ljudi na trgu Bana Jelačića, jasne poruke državnoj vlasti, ne prihvaćamo ovakve neprihvatljive manipulacije, ne znam, izbornim zakonom i tako dalje. Kako to da se takve stvari ne dogode? A sjećate da su se događali zadnji neki veliki prosvjedi su bili još tamo negde prije 10 godina, kad je bilo, dakle, Gotovina, sud i Hagu i tako dalje. Ne, stožer za obranu Hrvatskog Vukovara. Bio je dobro, ali to je onako, kako bih rekao, možda bio čak, jer tu je nastala jedna velika rupa, onako, u tim nekim slijedu prosvjeda. Mislim da je zadnji bio kad je bila ona prva nepravomoćna presuda za generala Gotovine. To je bio prvi neki veliki, snažni politički proces. Ovo je kasnije, to što spominjete, pa prigodnu dana u Vukovaru je bio... Ne, mislila sam možda na onaj prvi prosvjed, 2013. godine, na trgu Bana Jelačića. Da. E sad, gdje su, zašto nema? Mislim, s obzirom na takvo jedno teško stanje u hrvatskom društvu, ne? Kako to da, mislim, situacija je takva da bi trebali gotovo svaki mjesec imati nekakav prosvjed. Ma gledajte, ja sam vrlo nesklona tomu govoriti o tome da je narod ovakav, narod onakav, te žabe koje ne iskaču iz vrele vode i tako dalje. Mislim da ne može biti narod kriv nego što si učinio od mog naroda. Dakle, očekivati od pojedinaca ili od šire mase koja je stalno izložena 24 sata na dan, iz dana u dan, masovnim medijima koji manipuliraju, koji su se pretvorili u oglasni prostor, ne samo vladajuće elite, nego i njihovih partnera korporacijskih. Pa što bi mogli očekivati, što bismo mogli očekivati od, kad kaže netko, naroda? Potrebni su savjesni, sposobni, moralni pojedinci koji će se međusobno uvezivati, a ja vidim da u ovom, ako Bog da, novom sazivu Sabora ima dosta takvih ljudi, da oni preuzmu kormilo. Ne znam je li istina, vi ćete možda bolje znati,
Viktor Orban, kad je krenuo svoju političku, mislim nije krenuo političku karijeru, ali kad je ušao u Sabor, imao je dva zastupnika. U idućem mandatu je preuzeo vlast sa apsolutnom većinom, ako je točno koliko se sjećam. Dakle, te su stvari moguće napraviti, ali se to onda stvarno, ta odgovornost mora staviti na one koji to mogu. E sad imate mnogi ljude koji to mogu, a kažu neću. Onda imate mnogi koji to mogu, ali onda su možda moralno malo skrenuli. A imate onih koji se možda malo i boje. E to su po meni puno, puno važniji faktori na koje trebamo pogled usmjeriti, da se ti pojedinci odvaže i da nešto naprave. Što se tiče Republike Srbije, ja ću vas tu pokušati možda čak i na neki način demantirati. Naime, prije izbora u Republici Srbiji bili su nemiri, jel? Bili su prosvjedi, to je bilo strašno, oni će ubiti Vučića u najmanju ruku, tako je to izgledalo, koliko oni njega ne vole, koliko on njima neprihvatljiv, prosvjedovali su protiv njega, to što vi kažete, pune ulice, znači oni imaju tu žicu da oni idu prosvjedovati protiv nečega što im se ne sviđa, dođu izbori, on osvoji apsolutnu većinu i onda nakon tih izbora na kojima on osvoji apsolutnu većinu, oni opet prosvjeduju. Oprostite, meni to djelo je stvarno nakaradno. Dakle, ne bih se uopće osvrtala na bilo koju susjednu državu koja nije bolja od nas. Ja bih se uvijek i isključivo samo vodila primjerima onima kojima ja stremim ili u cijelosti, rijetko je kada to u cijelosti, ili u onim segmentima koje oni dobro rade. Ajmo te stvari jednostavno kopirati. Ali kako to raditi? Ne možemo mi očekivati, ponovit ću, da ljudi koji su izloženi ovakvoj agresiji, ali ne samo medijskoj, nego i političkoj, znači sustavnoj agresiji, da im se nameće nešto kao istina, da ih se manipulira, da im se laže. Imali smo nekoliko primjera gdje im se lagalo i onda kasnije se to nešto umota, ma dobro, ipak nije to tako bilo i onda oni jedni opet idu dalje. Dakle, oni su tome izloženi. Kako očekivati od čovjeka koji krpa jedva kraj sa krajem, koji nema nijedan drugi izvor informacije jer ne stigne sjesti i istraživati. Mi smo po profesiji takvi da ćemo sve preispitati, odnosno takav nam je poziv da bismo to trebali raditi. Prosječan čovjek nije pozvan to raditi jer i ne stigne u krajnjoj liniji. Ima djecu koju mora odgajati, ima obveze koje mora sve jeli obaviti. Tako da su, po meni, odgovornosti uvijek veća na onome tko može više dati. Pa dobro, oblikovanje svijesti prosječnog čovjeka u Hrvatskoj u najvećem dijelu to čine mediji, ne? Dakle, mediji su onako kadrovski strukturirani po nekim lijevo-liberalnim razno-raznim tim frakcijama. Očekivati od medija da naprave zaokret, odnosno od velike većine, 95% medija u Hrvatskoj otprilike je takvih uređivačkih koncepcija. Dakle, očekivati od njih da oni sad preko noći nešto progledaju, preokrene se, malo je vjerojatno, sve se skupa svodi onda na nas tu par koji imamo ovako neku... I svaka vam čast, ali nisam je rekla da ja očekujem da će se oni okrenuti. Ne, to je utopija. Ali opet, kako bih rekao, pokušavam nekako izaći na teren da vidim kako do nečega doći, kako dovesti do toga da hrvatski narod se vraća. Ako se sjećate, zadnjih godina svoje vlasti, možda zadnjih godinu dvije dana, predsjednik Tuđman je više puta isticao kako je hrvatskom narodu potrebna jedna duhovna obnova. Mm-hmm. Ne? To je onako isticao. Dakle, on je već tada osjećao da hrvatski narod onako lagano skreće u neke društvene, neću reći, pa jedan polagano prema nekim deformacijama, prema ponašanjima koja nisu koja ne izgrađuju ljude. Ne? A danas to imamo onako, danas cijeli niz institucija sustavno to rade, dakle, mediji, kultura, obrazovanje. Evo sad recimo na filozofskom fakultetu se događa jedna suluda situacija, ne? Dakle, tamo su neki profesori pobunili studente da ustanu protiv toga što je rektor Boras onemogućio da na mjesto dekanice dođe osoba koja je pravomoćno osuđena za mobbing svog kolege na poslu, ne? Evo sad ćemo to, dakle, suspendirao je dekanicu Vesnu Vlahović Štetić jer šteti ugledu filozofskog, dakle, a ona je osuđena pravomoćno za šikaniranje i mobbing zaposlenika filozofskog fakulteta. Pa kako može, dakle, netko tko je najodgovornija osoba opet biti na mjestu najodgovornije osobe ako ima, dakle, pravomoćnu presudu? I na to, dakle, Ivo Goštan u nekom dopisu to relativizira da to ipak treba u skladu s nekakvim praksama ovakvim, onakvim to omogućiti. Ne? Dakle,
obrazovanju je potpuno skrenula, pogotovo ti društveni fakulteti, ne sada ne pričam šta se zbiva na pravnom fakultetu, šta je na politologiji, ne, ali slična situacija recimo i na drugim sveučilištima unutar Hrvatske. Ne? Što se događa, kako izgledaju ti kurikulumi, po kojim scenarijima naša djeca uče našu povijest, uče nekakve društvene znanosti, uče vrijednosne društvene sustave na temelju čega, ne? Dakle, ako ti mladi ljudi od svojih učitelja čuju potpuno, evo, od proljeća bi, od jeseni bi trebao film Dnevnik Dijane Budisavljević biti uvršten u kurikulum, što je onako, kako bih rekao, pucanj u istinu, ne, dakle, jer taj film je potpuno, jedan pamflet, ne, ja gledao sam ga, dakle, prvo film je ono zanatski bez veze napravljen, drugo, kad gledate film, vi ne vidite te silne novce koji su u taj film, radio sam u produkciji, mogu otprilike kad gledam film procijeniti koliko nešto vrijedi, ne, to ne vrijedi onoliko koliko, ne znam, oko 5 milijuna kuna, ne, dakle, tu već ono, i na kraju krajeva film proturiječi cijelom nizu činjenica, ne, i sad kad pogledamo kakav je to pucanj na mozgove naših mladih ljudi, a istovremeno na slični način i preko eto medija ili gotovih proizvoda kod zrelih ljudi, kako onda, kako obrnuti taj proces? I onda dakle, odgovornost još je tu i, ako je Tuđman govorio, dakle, potrebna je duhovna obnova, a naši duhovnjaci, koji eto se uglavnom tamo iz tih svojih udobnih fotelja sa nekih kapitolskih visina oglašavaju povremeno nekakvim vještu pakiranim priopćenjima, kak bi rekli, mi to novinarski kažemo, neutuživim, ne? Dakle, da im nitko ne može ništa zamjeriti. Ne? Koja je onda tu perspektiva za Dakle, predsjednik Tuđman je nesporno bio vizionar i najveći državnik za kojeg ja znam, to uopće nije sporno, i da duhovna obnova naroda treba, pa treba je konstantno zapravo njegovati i uvijek to počinje od svakog pojedinca. Dakle, kad mene neko pita kako je stanje u crkvi, onda ja kažem, pa ti mene pitaš kako je stanje sa mnom, jer ja sam crkva. Međutim, kad ste rekli kako to preokrenuti, ovako, ja sam, malo ću se vratiti unazad jer mi je potreban taj uvod, vezano uz moju kandidaturu u politiku, dakle, mene nije pozvala nijedna politička stranka, niti sam se ja nudila političkoj stranci nijednoj, nego je Domovinski pokret Miroslava Škore pozvao prvog zapovjednika obrane Vukovara, pukovnika Ivica Arbanasa Lipog, i legendu obrane Vukovara, pukovnika Hrvatske vojske Ivana Anđelića Doktora, pa i Josipa Deura, da se uključe u proces, čak i da budu nositelji lista. Oni nisu zainteresirani bili za politički angažman, ali su rekli, mi želimo, odnosno to je bila ideja Josipa Deura, da oni predlože Domovinskom pokretu i gospodinu Škori da se stavi mene na listu, a da će oni mene poduprijeti i sa svojim imenom, imenima i prezimenima i savršenim ratnim putem, ja bih rekla su to najveći sinovi Hrvatske, i to kažem s punom odgovornošću i sa nizom spoznaja i informacija, da će oni na taj način podržati moju kandidaturu, jer smatraju da bih ja mogla raditi taj posao dobro i na dobrobit hrvatskih nacionalnih interesa. E sada, kada je kampanja bila pred kraj, imali smo završni skup, veliki skup u Zadru, i prije toga sam razgovarala sa pukovnikom Arbanasom Lipim i on mi je rekao jednu rečenicu koja mi se jako urezala u savjest, u pamćenje, u dušu, u sve. On je rekao, politika mijenja čovjeka. Ja sam već htjela nešto reći, a on je nastavio. Kaže, ali ako je čovjek sa stavom i s karakterom, onda on mijenja politiku. Dakle, sve ono što sam prethodno govorila, usmjerila bih sad i na ovu rečenicu. Ne možemo preko noći ništa. Nisam u jednom trenutku rekla da će se mainstream okrenuti preko noći. Pod mainstream ne spadaju samo mainstream mediji, nego upravo, nažalost, pošto imamo vlast kakvu imamo, spada i obrazovni sustav, i kultura. Sve ove poluge nacionalne opstojnosti spadaju u taj mainstream, jer ih vode ljudi koji su odabrani od iste te vlasti koja provodi a nacionalnu, kulturnu i obrazovnu politiku. Znači, sve te stvari se mogu isključivo promijeniti ukoliko se dovoljno snažnih osobnosti nametne i svojim postojanjem, svojim zalaganjem, svojom retorikom, prijedlozima, ukazivanje na kršenje Ustava i zakona, mjerljivim stvarima, raznim pokretanjem niza postupaka gdje se te stvari možda mogu čak
i promijeniti vezano uz medije. Medije ćete urediti kada uredite javni medijski servis. Dakle, ti ljudi ako se uspiju nametnuti da budu oni koji imaju stav, koji imaju karakter, oni će uspjeti promijeniti politiku. Ja sam često govorila o tom mainstreamu i na koji način urediti medijski prostor, ali urediti u smislu da on bude ono što bi trebao biti, objektivno izvještavanje na službu i na dobrobit zajednice, odnosno gledatelja, čitatelja i tako dalje, a ne u službi nekakve dnevno političke priče bilo kojih političkih stranaka ili korporacija koji su u sprezi s njima. To se uređuje na taj način da javni mediji mora biti visoko postavljen po profesionalnoj i po etičkoj toj razini. I što je veća razina etičnosti i profesionalnosti u javnom mediju, a to je itekako lako postići zato što je javni medij, on ne podliježe i ne smije podlegati nikakvim privatnim interesima, nikakvim korporacijskim interesima, niti usko vezanim stranačkim politikama, nego nacionalnom interesu. I kada uredite na taj način javni medij, uređuje se cijeli medijski prostor. Kada vi postavite na čelo ministarstava osobe koje provode nacionalnu politiku, onda i razni borasi, da sad ne imenujem nikoga, provode također nacionalnu politiku. Je li kratak put do tamo? Nije, ali ne mora biti ni toliko dugačak. Ponavljam, vidim u sadašnjem sazivu Sabora jako puno dobrih pojedinaca, intelektualaca, koji i kroz svoju dosadašnje, kroz rezultate, kroz vrijednosti i zastupanje onih moralnih ideala, ulijevaju nadu da mogu nešto postići. Ne treba nam 176 ruku za početak, jer ih nemamo. Ali ako se okupi jedna kritična masa, a ja ovdje vidim da nas ima više od 10, treba samo surađivati i nametati teme. Ne dopuštati se staviti u flash mašinu nametnutih nekakvih tema koje nisu teme, nego upozoravati na ključne stvari. Vi imate situaciju da u Njemačkoj jedan predsjednik države, Wolf, ako se sjećate, mora je odstupiti, znači dao ostavku na mjesto predsjednika Savezne Republike Njemačke. Znate zašto? Jer je prihvatio da mu je nekakva firma platila 400 eura da poboljša standard svoje sobe. On je boravio u Minhenu na Oktoberfestu i tih 400 eura, eto, platila je ta kompanija za koju se kasnije moglo pretpostaviti da je možda pogodovao njoj. 400 eura. A pogledajte aferu Borg, pogledajte aferu Agrokor, pogledajte afere Krš-Pađene, ne znam, da ne nabrajam. To su ključna pitanja. I u Saboru, i kroz suočavanje sa ministrima u Saboru se moraju te stvari non stop poentirati, stavljati ih pred zid da odgovore na ta pitanja. Ministar Ćorić, malo prije ste rekli kako se krše, ne znam, razne etičke norme i da nema morala. Ovdje se dovelo do toga da je čovjek postavio drugi ili treći put uzastopno ženu na mjesto ravnateljice Nacionalnog parka Krka, govorimo o Neli Slavici, kojoj je dokazano da je lažirala, falsificirala i prepisala svoju natječajnu dokumentaciju. Kompletno ludilo. A doktorica znanosti Ljiljana Zmijanović, koja ne samo da ima sve uvjete, nego ima apsolutno i uvjete koji nisu imenovani, sustavno je miču. Njoj uopće nije potrebno posezati za time da je braniteljica. Žena ima ratni put. Sjećam se kada je razgovarala sa generalom Glasnovićem, on je ostao u šoku kad je slušao gdje je bila i da je bila na tim ratnim zadacima koji su itekako zahtjevni za bilo kojeg ratnika. Ona je jedna žena, jeli? Jedan heroj ratni. I ona u sve to nakon rata završava fakultet, mlađa je od svih vodećih političara prošlog saziva, jeli, i vlade i države i da ne nabrajam sad ministre, dakle imala je jako malo godina. Ne može se reći da recimo netko poput Plenkovića ili Kolinde Grabar-Kitarovića su bili premladi, Ljiljana je mlađa od njih. Prošla je cijeli taj ratni put, vratila se sa svog ratnog puta, završila fakultet, doktorirala. Ona je odmah nakon završetka rata podigla taj nacionalni park Krka. Ona. Dakle, ona je uspjela dovesti jednu kraljevsku obitelj koja je onda ulagala u taj nacionalni park. A što je bio krimen? Pa po onome što sam uspjela istražiti, stavljalo je se na teret jer je zapošljavala s prioritetom djece ili poginulih branitelja ili ratnih veterana. Ali ih isto nije zapošljavala po tome da su oni njihova djeca, nego po stručnosti. Ali nije pogodovala. I onda su došle razne interesne skupine, počeli su problemi. Ona je otišla i sad kad se natjecala u sve reference koje ima, ministar Ćorić izravno protiv sudskih odluka, znači pravomoćnih presuda, on opet postavlja ženu koja je falsificirala svoju natječajnu dokumentaciju. I sad se njega opet spominje za novi sastav vlade.
to su stvari koje trebaju non stop biti ponavljane dok se to ne promijeni. Mi smo imali situaciju da su smjenjivali ministre zbog izmišljenih afera. Zbog izmišljenih afera, nakon što su odstupili sa dužnosti ili je takav pritisak bio na njih da su morali otići ili su bivali smijenjenima, nakon toga se dogodi to da netko u nekom malom članku napiše, a evo, došao je dokaz da nije bilo, ne znam, prepisivanja u nekim znanstvenim radovima ili da nije baš tako stvar bila kako je se prikazala vezano uz nekakve imovinsko-pravne odnose, ali su to ministri otišli zbog minornih malih stvari. Ja sam za to da se uvijek postupa po principu legalnosti i poštivanju zakona i ustava. Ovdje ima toliko municije, mi bismo mogli imati cijelo ljetno zasjedanje, samo da mi iz redova oporbe nabrajamo sve te njihove afere i kršenje ustava, zakona i hrvatskih propisa. Dobro, ovdje sam ja nekako možda malo više pokušao usmjeriti pitanje u pravcu te atmosfere, klime, manje na te neke konkretne, svakako ti konkretni slučajevi su zapravo indikacija te tako klime, njihovo očitovanje. Ne? Jer sad kad ste spomenuli javni servis, znači Hrvatska radiotelevizija, čiste vi još uvijek djelatnik, sad hoćete li vi kroz svoj parlamentarni saborsko djelovanje se nekako možda i u tom pravcu usmjeriti, sad će vjerojatno biti neki novi nadzorni odbor, upravna vijeća i sve sa novim sazivom imenovano. Da se jednostavno, meni je čudno da na Hrvatskoj radite, ja nisam kad sam zadnji put vidio recimo neki Tuđmanov govor, ne. Znate, on vidi se tu i tamo njega kad on prolazi negdje ili ono na Markom trgu, ali ono Tuđmanov govor, bilo je cijeli niz vrlo zanimljivih Tuđmanov govora, neki dokumentarac, ono, da nije vanjska produkcija, nego HRT proizvodnja. Ili evo, jučer je bila godišnjica smrti Đure Brodarca, ne, u Osječkom zatvoru 2011. čovjeka kojeg su ono strpali, neću sad komentirati, ali na što je lijeva falanga sa radošću ono skočila na svoje lijeve noge. Ja nisam vidio, možda mi je promaklo, nisam vidio ništa o Đuri. A Đuro Brodarac, ja se sjećam za ratnih vremena kao reporter, sam prolazio, on je bio to ono, kako bih rekao, stup obrane cijele te Banije, ne, dakle, generali osim toga, ne, hrvatske vojske, on ne. Pa kao to da te vrijednosti na koje pišu u Ustavu su zapisane, mi ih ne možemo vidjeti na Hrvatskoj radioteleviziji. Dobro, neće vas, ne morate vi odgovoriti. Mogu ja odgovoriti, jer pogledajte, Hrvatska radiotelevizija je pod nadležnosti Ministarstva kulture. Ako Ministarstvo kulture ne provodi nacionalnu politiku, onda je bespredmetno razgovarati o svim institucijama kojima ona zapravo jest nadređena. Dakle, ako nemate ministra koji provodi nacionalnu politiku, ne možete očekivati ni nacionalne kulturne politike u bilo kojem segmentu njihovog resora. Pa tako i Hrvatske radiotelevizije. Neću valorizirati, vi ste najpozvaniji zapravo kao gledatelj. Ja neću govoriti o unutarnjim stvarima HRT-a iz etičkih razloga, ali da ću, ako Bog da, kroz saborski mandat itekako i o tome voditi računa i predlagati, ne moram to biti uvijek ja ću rado dati nekakva znanja i spoznaje na dispoziciju bilo kojem saborskom zastupniku, kolegi ili tko već bude zainteresiran ili u poziciji da se bori za određena poboljšanja i određena rješenja, naravno da neću mirovati. Imam itekako puno toga o tome za reći. Platon je u svom onom kapitalu država pisao kako mlade ljude treba odgajati u kombinaciji sporta i muzika, odnosno to bi danas bila glazba, ne? Dakle, taj jedan duhovni način. I sad kad pogledamo ta glazba koja je prisutna kod jednog, ja mislim, 50% je moja procjena, možda griješim, ali moja procjena da barem 50% mladih ljudi u Hrvatskoj sluša te takozvane cajke, znači tu neku glazbu koja dolazi iz nekih istočnih prostora, koja nije ono sukladna nekom hrvatskom identitetu i sve to još ne bi bilo toliko problem, međutim, u ta glazba veliča neke vrijednosti koje ne oplemenjuju dušu mladog čovjeka, nego veliča nekakve niske, kako bih rekao, tjelesne strasti, tjelesne porive koje onda nisu na izgradnju čovjeka. Ne? E sad, kako uči u ta, dobro, kroz taj glazbeni dio, to je samo jedna komponenta, ali možemo sad nabrajati, i mladi čitaju medije, ali možda ne ove neke teme na koje se mi referiramo, pa vide tamo cijeli niz tih nekih kvarnih informacija koje zapravo pretvaraju nam mlade ljude u nešto što nije dobro.
ili barem usmjerava, ipak nekako vjerujem da svi ti ljudi kad ipak dođu malo neke godine, da sve to skupa pogledaju, ne? I onda još tu imate jedan cijeli sustav, jer znate ono da bi u čovjeku, znate kako imamo, nekad je bio verbalni delikt, sad je govor mržnje, ne? Mržnje je dakle jedna emocija, ne? Dakle, čim čovjek pokaže emociju, odmah ga se tu tuče, ne, s nečim da mu se zdenfa ta emocija, recimo ako čovjek pokaže ljubav prema nečem nacionalnom, a počinje sa prvim bijelim grbom, to je mržnja, ne? Iako je zapravo ljubav, ne? I sad šta je? Emocija je u strukturi ljudske ličnosti izvor snage. Znači, emocija daje snagu čovjeku, ne? Međutim, razum je tu dat da stvori jednu kontrolu na tom emocijom, jer emocija sama po sebi, ako nema kontrolu, ona može podivljati i voditi čovjeka u pogrešnom pravcu, ne? A onda znači u cijelu, znači ako vam je razum ima malo promijenjene te neke vrijednosne sustave, pa sad ko što recimo te neki glazbeni ritmovi to diktira, onda još kad u to ubacite jednu ogromnu količinu i alkohola i droge, ali farmaceuta koji, farmaka zapravo, koji zapravo anesteziraju emocionalne učinke u čovjeku, ne? Potrebno je to jedno emocionalno sazrijevanje u čovjeku, da čovjek proživi, da kad ga preplave ili dobre ili loše emocije, ali da se s time može suočiti i to nekako iznijeti bez tih nekakvih štaka koje moderna medicina daje. I zapravo mi imamo situaciju da nam je današnja društvena smjesa, odnosno ta cijela populacija, bitno, kako bih rekao, nekako slabija, slabija na razno razna iskušenja nego što je to bilo prije, što ja znam, 50 ili više godina. Ali teško je to mjeriti, možda su sada intenzivnije. Pa ja nešto pamtim, eto, zahvaljujući nekim godinama kojima, a i dosta pričam sa starijim ljudima, znate. Ne? Znam, ali teško je mjeriti koliko su prije bili tomu izloženi. Sad su djeca stvarno izložena na svim razinama. Spomenuli ste kurikulum, dakle, djeca nemaju gotovo nigdje više kutak gdje mogu biti zaštićena od tih zala, uključujući obiteljski dom. Internet je svugdje prisutan. Što se tiče glazbe, zapravo, što se tiče bilo koje sfere društva, ima jedna mudra izreka jednog svećenika: zlo vodi, ali dobro uvijek pobjeđuje. Ja ne znam, uz sve te poluge moći koje imaju, znači vladaju institucijama, svime što zapravo je potrebno da usmjerite društvo u određenom smjeru, ako je to devastacija, ne znam, ako nije, onda da dođete do tog svog cilja. Oni još uvijek nisu uspjeli, a svime vladaju. Meni je to fenomenalno. Mi smo pobjednici. Jer zamislite da imamo 10% svih tih instrumenata u svojim rukama. Zamislite što bismo napravili. A zašto je to tako? Zato što jedna mala kap istine rastača i cijelo jedno brdo laži. I zato su pojedinci uvijek na meti koji bivaju prepoznati kao osobe koji vrlo čvrsto i snažno svjedoče istinu, žive je i promiču je. I dok ste govorili o glazbi, osoba koja mi je stalno bila na pameti je Marko Perković Thompson. Dok vi vrlo argumentirano govorite kako devastiraju ove nakaradne i apsolutno sa lošim učinkom razne glazbe naše mlade naraštaje, moram istaknuti da zahvaljujući jednom čovjeku, dragovoljcu Domovinskog rata, umjetniku, najprodavanijem glazbeniku današnjice, znači najuspješnijem, zahvaljujući jednom tom čovjeku, mi možemo biti mirni da je on već u svom dosadašnjem opusu itekako odgojio niz generacija. Pa zamislite, on je čak kroz svoje pjesme uspio i prenijeti djeci i mladima likove poput jedne pregenijalne Dive Grabovčeve, Drinskih mučenica. On je sve to kroz svoju glazbu uspio prenijeti uz sve nedače koje mu se stalno stavljaju na put. Na pravdi Boga ga se proganja, proziva. I opet imam dojam da i to proganjanje, s obzirom na to da je čvrst i da ostaje vjeran svom putu, da ga to čini još većim. Dakle, može zlo voditi koliko hoće, ali dobro pobjeđuje. I isto jako važno naglasiti, silnice koje ne idu u smjeru onog dobrog, vi ste napomenuli emociju, ja govorim o ljubavi, a ljubav je Bog. Dakle, sve što ide u smjeru koje nije u skladu sa Bogom, to
ne samo da nije pobjednička strana, nego ljudi koji na taj način žive, oni ne prežu pred ničim, zato što njihovo poslanje nema pogled na onaj konačni cilj koji recimo meni i ljudima, meni bliskima, najvažniji. Znači, mi nastojimo živjeti svaki trenutak našeg života sa perspektivom da to bude sve u funkciju našeg konačnog cilja, a to je život vječni. I sad zamislite ljude koji nemaju milost, vjere, spoznaje Boga. Oni se jedino mogu držati na ovo zemaljsko. I onda su spremni sve učiniti za ovo zemaljsko. I onda dolazi do tih anomalija. Duhovna obnova, vraćanje na Božji put, to su sve stvari na koje smo pozvani svi mi koji imamo bilo kakvu mogućnost utjecati na smjer događanja. To smo mi koji smo roditelji, to smo mi koji smo u mogućnosti educirati mlade kao profesori ili kao učitelji u obrazovnim institucijama, koliko god obrazovni sustav pod sadašnjim vodstvom bio nakaradan i apsolutno ne samo odnarođen, nego i odveden i od Boga. To smo mi koji smo u medijima, to smo mi koji su u politici. Znači, niz bake, djedovi, svi mi imamo mogućnost, užu ili širu, ali nikad ne znamo koliko daleko to zapravo seže, usmjeravati sve te smjernice u smjeru dobroga, na Božji put. I što se više ljudi u tome osvijesti da to radi, to će taj proces brže ići. A pobjeda je zajamčena, to vam ja kažem. Vrlo argumentirano i čvrsto stojim iza toga. Dobro, emocije su ovdje kao dio, kako bih rekao, ljudske mentalne strukture. Ljubav je već nešto što se pojavljuje kad čovjek počinje stvarati. Ljubav je preduvjet za stvaranje. Ne? Dakle, emocije su nešto što određuju kao jedan dio ljudskog identiteta. Onda dobro, da sad, to možda sam htio samo pojasniti. Ali evo pogledajte, kad smo pričali dakle o tome kako su ranije ljudi izgledali, znaš sam jedan zanimljiv članak iz 1941. godine, srpanj, samo malo da nađem. E da, 14. je baš na današnji dan. Ne? Ma dajte. Vlasti NDH uvode zabranu psovanja. Kaže, kao posljedica bivših nastojanja da se hrvatski narod pobalkanči, pod kletvom se ne razumijeva samo kletva imena Božeg ili sveta, se li uzvišeni stvari poput oca i majke, nego i u obliku kletve izrečena prostačina svake vrste. Tog se običaja prihvatila osobito gradska i seoska mladež, koja je napose izvrgnuta takvomu neprijateljskom djelovanju. Da se taj ružni, sramotni običaj iz hrvatskog naroda ima posve iskorijeniti, sad su tu date kazne, upute i tako dalje. Ne. Sad zamislite, dakle, državno ministarstvo tada, evo na današnji dan, 41. godine, nisam uopće slučajno gdje to sad nisam gledao to zbog toga, ne, donosi takvu jednu, dakle, koliko je i taj jedan segment psovke zapravo nešto što, ljudi uopće nisu svjesni koliko ta psovka djeluje na ljudsku psihu, na ljudsku duhovnost. Ne? Reagirate li kad netko u vašoj nazočnosti opsuje Boga? U tome onako zaškripi mi. Pa ako mogu, ako sam u prilici, onda kažem, molim te, nemoj tako, ne, da to ne čini. Ne? Mislim da bismo svi trebali reagirati na to. Ali uvijek sa polazišta ljubavi, sa polazišta neosuđivanja, poči od toga da nas to vrijeđa kao Božju djecu i čovjeku da do znanja da ga ne osuđuje, nego da ga samo moli da poštuje to da nas to vrijeđa, jer je to naš Bog. Znači, kad se krene sa takvom startnom pozicijom prema čovjeku koji je opsovao Boga, a često se psuje iz navike, iz nekakvog nedostatka vokabulara, iz ljutnje, iz frustracije, često izuzetno dobri i pobožni ljudi podlegnu tome i grize ih iznutra, ali neće na van pokazati da su tako zgriješili, znate. I mislim da smo mi svi koji to slušamo, a šutimo, sudionici grijeha. Mislim da svi mi moramo reagirati na to, ali ne na način da osuđujemo, da prozivamo, da se stavljamo u poziciju zakonodavne vlasti, da ćemo kažnjavati. Ne, nego iz pozicije ljubavi. Jer puno grijeha se događa ili iz neznanja, ili iz prevladavanja zla, ili iz niz stvari koje nisu izravno povezani sa tim čovjekom koji možda u tom trenutku podlegao grijehu, da je on baš iz iskonskog zla to rekao.
To ja mislim da ne da nije uvijek, nego mislim da čak jako rijetko tako. Kako djeluje psovka na onoga koji izgovara? Na svakoga djeluje pogubno. A kako djeluje na onoga koji izgovara? Ne znam, nikad, Bogu hvala, nisam to opsovala, ali znam da na mene djeluje jako grozno kad netko to u mojoj nazočnosti i nastojim uvijek reagirati, odnosno reagiram, nakon što se drugi put pojave, ako je to netko koga ne znam. Znači, ako sam u nekakvom prostoru, u kafiću ili u nekakvom druženju i netko to kaže izvan mog kruga, ali ja to čujem, ako se to dva puta dogodi, nekako sam si to, prvi put može biti, ne znam da je slučajno, ali ako se drugi put dogodi, ja svaki put reagiram. I uvijek reagiram na način da najprije kažem svojima u društvu, hoće vam smetati, ja stvarno moram reagirati, ali nastojat ću od toga ne napraviti nešto što je loše, nego nešto što je dobro, i to napravim. Ali da pogubno djeluje, da, na svakoga. Da, možemo tu sad i onda poslati poruku, ljudi, nemojte psovati. Nemojte psovati. I upozorite oni koji psuje, ne? Nemojte psovati. Ali kako smo već na datumima... Da, dobro, da čujemo što je još. Još jedan zanimljiv datum, ne? Dogodilo se na današnji dan. 13.7.1920. Na dan, dakle, prije 100 godinu, u Italiji, u Puli, tada okupiranoj od Italije, Fascio pozvao Italijane na javni skup u Puli, prije 100 godina, ne? I unutar za vrijeme skupa, zapaljen je tada od organiziranih fašista Hrvatski narodni dom koji je zgorio do temelja. Time je bila uništena sva imovina hrvatskih društava u Puli smještena u toj zgradi, među ostalim i oko 7000 knjiga iz knjižnice koja je bila u tom domu. 7000 knjiga, ne? Dom je bio izgrađen 905. godine. E sad, to je jedna informacija koja je potpuno mi nova, ja nikad nisam čuo dakle, ovako. Ali to je tek početak tog fašističkog terora, ne? S obzirom kako smo stalno od naših dragih Istrijana bombardirani raznim političkim osudama. Mogu vas kratko zaustaviti? Smijem, nemojte se ljutiti. Fašizam je u svom manifestu, znači Mussolini kada je pisao svoj manifest, znači temeljni dokument koji je kratak, znači stavljate unutra samo one ključne svoje smjernice, među ostalim imao stavku da se izbaci vjeronauk iz škola i da se oduzme crkvena imovina. Adolf Hitler, vođa nacionalsocijalističkog pokreta i partije, je sanjao i stremio ka tome da Njemačka, i on je vjerovao u to, da će Njemačka biti prva država u svijetu koja će istrijebiti katoličku crkvu. Ovo što ste sad naveli, što se dogodilo na jučerašnji dan 1900, znači prije 100 godina, prije 100 godina točno, to je još jedna manifestacija ekstremne ljevice. Dakle, ekstremna ljevica je u svim svojim ideološkim oblicima, zvala se ona fašizam, komunizam ili nacionalsocijalizam, djelovala na jednak način. I koliko god te ideologije tri bile u nekim stavkama razlikovne, temeljne stvari ih usko povezuju. Ne samo to ishodište ekstremne ljevice da proizlaze iz istog ekstremno ljevičarskog miljeja i da temelje na istim Karl Marxovim idejama, što se kasnije manifestiralo u ta tri kraka, kako volim reći, nego je tu i jasna ona temeljna stavka kada sve ogolite, jedno uvijek ostane, a to je djelovanje protiv Boga i protiv vjere. Tako da još nikada nisam čula nikoga, pitala sam i ljude koji se deklariraju ljevima i desnima i ovima i onima, koga sam god pitala da mi definira pojam ekstremne desnice, nitko to nije znao definirati, jer ne postoji očito. Znači, ja ću onaj tren, kad mi netko kaže što je ekstremna desnica, prestati govoriti da ne postoji ekstremna desnica. Da sad mi to nitko nije objasnio, znači za sad ne postoji u nijednom obliku ekstremna desnica. A isto tako kada bi ih suočila s time da zašto prešućuju stalno da su fašizam, nacionalsocijalizam i komunizam ekstremne ljevice, ne bi znali odgovora. Čak što više što se događa, ljudi koji su desne provinjencije znaju reći ja tajim da sam ja desno zato što odmah kažu da sam ja nekakav nacist ili fašist. Da ja kažem, uprosti, ali nacizam i fašizam su ekstremna ljevica. Pa da, znam, ali oni kažu. I taj dio meni nije jasan. Ko kaže? Tko kaže? Pa nemojmo opet hvatati se na nametnute nekakve kosti koji nam nameću kao lažne teme, nego trebamo samo izgovarati istinu. Evo zadnji primjer. Bila je tribina HND-a prije 2-3 tjedna, ne znam kad je bila. Među ostalim sam sudjelovala na toj tribini i ja i izgovorila sam to. I svi su naravno šutjeli, zato što je to istina. A
ali neće nikada sami od sebe priznati to, nego će ovo što ste vi počeli, pretpostavljam, govoriti, kada nekoga idu ocrniti zato što desno razmišlja ili desnu provinjenciju zastupa, da će ga ići kititi tim raznim ružnim riječima koje su ekstremna ljevica, bilo to nacist, fašist i tako dalje. Svjesno znači lažu. Dakle, treba samo izgovarati istinu, nije to toliko teško. I razoružate ih, nemaju više argumenata. Da, mi znači bili smo zajedno na promociji knjige Deniše da suza... Da, tako je. On nacistički korijenima, fašist, dakle, u korijenima u ljevici, ne, dakle, on je ta u knjizi lijepo to obrazložio, ne samo faktografski da su to bili, ne znam, savršeno iz tih pokreta, nego baš, kako bih rekao, po tehnologiji, tehnologiji tih ideja, zagovaratelja, provoditelja, tako dalje, ne. I nedavno sam vidio baš komentare na, imam kod nas na kanalu, tu tribinu, i onda su bili neki komentari dole ispod toga, šta taj Deniš da suza je, ne znam, osuđen zbog nekih krivotvorina, platio je kaznu, on je potpuni marginalac i tako dalje, recimo, to su odgovori na argumente. Dobro, ajmo reći da on marginalac, da je osuđen, da mu smrde noge i da ima ružne trepavice, ali dalje ostaju činjenice. Dakle, ali da, ali to on kaže, dakle, ne ulazi se u polemiku sa sadržajem. Neka oni ulaze što hoće, ne moraju. Oni se jednostavno moraju s njom suočiti, nema polemike oko istine. Ako ovo penkala, može netko tvrditi da je slon i sretan mu put, ali i dalje je penkala. Da. Pa to kad se govori ljevica, desnica, mi uvijek ima ona slika, ona dva razbojnika, ljevi, desnice, dakle, taj ljevi koji ono, do zadnjeg trenutka ostaje bijesan, ono, ne, da. A taj desni koji onda ipak, tren prije kraja spoznaje istinu. No dobro. Pobačaj, ne? Uh-huh. Evo sad je završila kampanja, a ne samo ova kampanja, nego i gotovo sve do ove kampanje često čujemo izjave naših političara kao pobačaj je strašan, osuđujem svakako, ja sam protiv pobačaja, ali sam i protiv zabrane pobačaja, ne? E sad, kako spojite te dvije izjave? To mi je otprilike kao po našem važeći zakon o kaznenom postupku zabranjuje ubijanje ljudi, recimo, ne? Sad, to bi sad bilo otprilike kao da netko, kaže, ja se zalažem za ubijanje ljudi, a protiv sam tog zakona o kaznenom postupku koji kažnjava onoga ko ubije čovjeka, ne? A pogotovo kada onda još sve to skupa stavimo u kontekst zalaganja za razne oblike natalitetnih politika, jer to je otprilike kao da poljoprivrednik posije pšenicu i onda kad izrastu one male mladice 10 cm, onda sjedne u traktor i preko polovine, recimo polja onako sa kotačima pogazi pola mladica, pola ostavi neka raste, ne? To je otprilike što se događa sa tom natalitetnom politikom koja unutar sebe ima i zakon kojim je legalan pobačaj. Ali, dakle, evo, dvije teme sam otvorene, dakle, ali kako najprije to razumjeti, ne? Ja sam protiv pobačaja, ali protiv zabrana, a onda kako je to natalitetna politika koja evo, dozvoljava pobačaj? Ajmo najprije ovo prvo što ste rekli, kako je spojivo reći ja sam protiv pobačaja, ali sam i protiv zabrana. Rekli ste kako je kazneni zakon jasan da je zabranjeno ubiti čovjeka. Je li tako uvijek i svugdje bilo? Pa evo, od Mojsija do danas, ja mislim da je tako. Pa nisam sigurna. Ajmo se vratiti u doba ropstva u Americi, što nije tako davno bilo. Ajmo se vratiti nacionalsocijalistima kojima je bilo u programu ubijanje, komunistima. Dakle, legalno je bilo proganjati ljude, pa čak u državnoj službi su i ubijali neistomišljenike. Nije to bilo podložno kaznenom progonu, nego su bivali nagrađivani. Je li točno? Dakle, što želim reći? U Hrvatskoj i u svijetu je stvar vrlo, mislim, došla do nekakvog znaka jednakosti. 70 godina najmanje, možda i više, ali ajmo se držati brojke 70. Cjelokupni zapadni svijet, ali to se širi sada i na istočne zemlje, već duže se širi na istočne zemlje, znači cjelokupni svijet, ajmo reći, je izložen jednoj agresivnoj kampanji na više razina, kroz medije, kroz obrazovanje, kroz takozvanu znanost, reću namjerno takozvanu, i tih 70 godina se agresivno propagira da je pobačaj pravo žene, da je to njezino tijelo, da je to nešto poput izvaditi zub, jel? Nešti.
I sad imate situaciju da to 70 godina non-stop agresivna propaganda, a paralelno uz to, uz tih 70 godina agresivne propagande gdje se ljudi uvjerava da je to pravo žene, gdje se uvjerava u apsolutno anomalne stvari koje ne samo da nisu utemeljene, nego su protučovječne, protuzakonite i tako dalje, uvjerava ih se vrlo, vrlo agresivno i bez mogućnosti da se čuje neka druga, treća, četvrta, peta, šesta, nijedna strana, samo ta jedna se gura. I sada nakon 70 godina očekivati da će baš svatko koji je podložan tom agresivnom, propagandnom djelovanju u svrhu uvjeravanja cjelokupnog čovječanstva kroz tih 70 ljeća, da je to nešto poput vađenja zuba, očekivati da će sad svi masovno reći, ma joj da, to je ubojstvo, teško je to očekivati. Čovjek koji je temeljit u svom pristupu znanstvenom, opet se vraćamo zapravo na ideologiju, malo prije sam bila rekla da ideologiji neće podleći netko tko je intelektualac, koji se vodi za time da ide provjeravati stvari i da se vodi zdravim razumom i logikom, pa onda to dolazi do humanizma, niti će to vjernik, netko koji je u vjeri, koji je u skladu s Bogom nastoji živjeti i tako sve svoje odluke usmjeravati, naravno da će reći da je to ubojstvo. Ali koliko ljudi je u stanju kroz ovu cijelu agresiju koja se događa 70 godina, a vodi se intenzivno na tim razinama upravo od one pojavnosti samozvanog znanstvenika, kasnije proglašenog seksologa Alfreda Kinseya, govorila sam puno o njemu vezano uz takozvani spolni odgoj koji je temeljen na pedofilija, a on je otac svega toga. Dakle, i ovu anomaliju je on popularizirao. Opet kroz falsificirana istraživanja da ne znam koliko prosječnih Amerikanki provodi pobačaje, što je bila laž. Kasnije je to sve dokazano da je on lagao, ali nikom ništa. Nastavila se ta agresivna propaganda u svrhu populariziranja čina pobačaja, čak i u svrhu moderniziranja toga. To je progresivno, to je nešto što se radi, što je normalno. I nakon tih 70 godina se ne može očekivati da će se jednostavno nekim zakonom ili našim razgovorom to promijeniti u glavama svih ljudi. To bi bilo... Ja bi se osjećala oholo kad bi očekivala od bilo koga ko nije ušao u dubinu te teme, nije čuo sve stavke vezane uz tu temu, da očekujem od njega da to tako spozna. To bi bilo od mene oholo. Dakle, ja smatram da je spojivo ovo što su političari vrlo nevješto, to nije dobra komunikacija, zato se svi njima rugaju, ali ja znam prepoznati to na način da smatram da je tu bila dobra namjera, ali naprosto teško je u tako kratkom vremenu odgovoriti. Spojivo je zbog toga što mora doći do svijesti da je nešto tako. Ako vas, postoje ti psihološki nazivi za određene sindrome, kada nekoga naviknete da je nešto što je loše dobro, jel, postoji to. Ovdje imamo situaciju 70 godina indoktrinacije. Dakle, nije potrebno dodatnih 70 godina javne rasprave da bi se to ispravilo. Uvjeravam vas, godinu dana je dovoljno. Da se otvore sve platforme komunikacije i javne rasprave, ali da se čuje glas žena koje su pobacile, žena koje su sačuvale svoje dijete, silovanih žena koje su pobacile, silovanih žena koje su zadržale dijete, djece koja su preživjela vlastiti abortus, ima i toga nažalost, jer imate klinike u Sjedinjenim Američkim Državama gdje je abortus postporođajni, znači umjesto rezanje vrpce, gušenje djeteta. Da se čuje glas onih koji su morali sudjelovati u tim ubojstvima, znači govorimo o medicinskom osoblju, ima onih koji su se obratili zbog tih gnjusnih situacija u kojima su morali sudjelovati, imate onih koji su zbog toga stradali psihički. Kada se otvori javna rasprava na sve te razine, kada se čuju duhovnici, kada se čuju liječnici, kada se čuju ove sve skupine koje sam vam nabrojala i još niz drugih koje sad ne stignem ni nabrojati, niti se sjetiti svih, ja vas uvjeravam, nakon godinu dana, ne samo hrvatska nacija, ali evo govorimo sad o Hrvatskoj, hrvatska nacija će vapiti da se zabrani pobačaj. Ali očekivati iz pozicije čovjeka koji je spoznao jednu istinu, da drugi koji je nije spoznao, da je mora spoznat nasilu, mislim da je od nas oholo. A s druge strane, krajnje bezobrazno, zlonamjerno, da ne kažem neku grublju riječ, je to od strane tih i institucija i pripadnika tog agresivnog vođenja kampanje 70 godina, a nastavljaju i danas kroz mass medije i kroz mainstream politiku, da stave čovjeka u situaciju jeste li za ili protiv, biste li zabranili. Mislim, kakva je to komunikacija? Neravnopravan je položaj. Kako ja mogu sa čovjekom koji ne govori kineski
kineski razgovarati. Njega na kineskom sustavno nešto pitati, onda se ljuti što on meni ne odgovara. Dakle, mora se dovesti društvo u razinu da se raspolaže svim relevantnim informacijama. Vi dobro znate, u novinarstvu ne postoje dvije strane. Najmanje ih je 7. Ajmo rasvijetliti sve relevantne strane. Ajmo o svima jednakopravno razgovarati. Ajmo ih sve staviti na stol. Ajmo o svemu naglas govoriti. Kolegica mi je pokazala jedan nacrt vezano uz zakon o pobačaju od strane SDP-a, gdje su oni među ostalim naveli, sad ću parafrazirati, nisam sigurno ću dobro citirati, jedna od točaka tog njihovog nacrta zakona je zabrana konzultacije trudne žene sa duhovnikom ili, ne znam, psihijatrom. Zabrana. Je li? Dokud ta agresivna kampanja ide. Znači, toliko ih je strah u svu ovu, u sve poluge, opet ću ponoviti, institucije moći, je li? Idu još do tih detalja da i ono malo što se može istine dobiti, da im je to velika opasnost. Pa naravno da je sve opasnost kada govorite neistine i laži. I mala kap istine može razoriti sve. Mene osobno je šokiralo kada sam čula svjedočanstvo te djevojčice, odnosno ona je sada mlada žena, u Svetoj Mati Slobode. Ona je preživjela abortus. Ja sam bila uvjerena da to žena koja je pokušala abortirati pa skoro umrla. Ne, ona je bila dijete koje je bilo bačeno. To su strašne stvari. U kojem mjesecu trudnoće? Pa ponavljam, ja sam pozvala nakon toga don Damira Stojića u emisiju Slika Hrvatske i on je meni, ja sam kasnije to istražila, znači uistinu je rekao istinu, dakle postoje klinike u SAD-u gdje se kaže, zdravo je za ženino tijelo da iznese trudnoću do kraja i da rodi prirodnim putem, a onda post-birth abortion. Da, to dakle, neke države su čak organizirale u Americi. I kada sam to među ostalim izgovorila u skeneru, moja bivša rubrika u Dobro jutro Hrvatska na Hrvatskoj radio televiziji, nevjerojatno kako su skočile određene grupacije kojima smeta svaki prizvuk istine. Koliko ih je strah svake kapi istine. Nevjerojatno. Zapravo, bio tu jedan gost na tu temu je govorio, dakle, žena rodi i onda se bebi zabije injekcija u potiljak i otprilike to je to. To su jezive stvari koje... Ali koje su, evo... Upravo zbog toga što se ne zna što je to, ne? Sjećate se kada je bio onaj dokumentarni film Prvi krik, čini mi se, koji su puštali preko na vjeronaucima, čini mi se, dokumentarni film gdje je bilo prikazano kako izgleda to kada ginekolog ulazi sa klještima, pa mali čovjek u tijelu žene uzmiče, onda ga on čupa mu ruke, noge, dakle, pa su to, na to su djeca vrlo burno reagirali i onda zbog takve reakcije to smatralo da je to šok, pa zbog toga, ali za ne bi bilo dobro, pa neka vidi, neka zna, pa dakle, možda će taj šok pomoći. Pa kažem vam, treba otvoriti i sve rasvijetliti, to je jedna od tih strana i kutova gledanja, da se vidi kako izgleda sam čin nasilnog prekida, odnosno ubojstva djeteta. To treba sve rasvijetliti, sve. Govoriti o tome da je za dijete nešto šok je prilično licemjerno kada djecu izlažete takvim sadržajima nasilja da na svim nacionalnim televizijama u 20 sati možete gledati film koji je od 15 godina, da ne govorim o takozvanom spolnom odgoju koji je temeljen na pedofiliji, a koji je u hrvatskim kurikulumima već 7 godina. Dakle, onda govoriti o tome da je istina o nečemu šok za dijete. Mislim da je to jedan vrlo nevješt način borbe protiv te kapi istine koja bi mogla stupiti u moščić tog malog djeteta. Evo, sat i pol vremena, evo za kraj ovako, gospođo Vidović Krišto, s obzirom, evo, sve ovo što smo pričali, ne sad, je to ludilo kojim se kamuflira, evo recimo ubijanje najmanjeg nezaštićenog čovjeka u trudne, to je jedno ludilo, ne? Ove cirkusijade sa zakonima što smo u početku razgovora pričali, 12. izborna, 11. sad taj inženjering politički koji betonira ovakve neke odnose snaga da se tu bitno ništa ne može promijeniti, eventualno se mijenjaju HDZ, SDP, u većini izgleda je HDZ tu malo vješti pa uspijeva vodstvo HDZ-a. Da, uspijeva češće sačuvati vlast. Onda, šta ja znam, ti neki međunarodni izazovi, dakle cijela ta
to, taj pritisak na gospodarstvo s obzirom na te neke epidemiološke mjere sa nekakvim slijedovima koje u ovom trenutku teško uopće pretpostaviti. Hrvatska se iseljava, ne? 400 tisuća od 2013. godine mladih sposobnih ljudi otišlo iz Hrvatske. Ne? Onda to je jedno ludilo tog obrazovnog sustava o kojem smo tu pričali. Ne? I sad kad vidimo sve te izazove, ne? Po vašoj procjeni, kako će se stvari razvijati sljedeće 2-3 godine? Što nas čeka? Ja sam duboko uvjerena da će se hrvatska nacija najprije kroz pojedince, pa onda kroz već sve češće i sve učestalije i sve veće grupacije mladih ljudi vratiti na Božji put. To je već, smjernice su jasno pokazane i ta ljubav vrvi. Jeli, ja kad vidim mlade kako su redoviti na misama, kako su na putu obraćenja ako nisu bili prije toga vjernici. Znači, ja vidim da hrvatski narod ima nevjerojatan potencijal u tom duhovnom rastu doživjeti još jedan eksponencijalni rast. To prije svega vidim. I tu se moramo ogledati o mlade. Dakle, mladi nam moraju biti vječita inspiracija, a mi koji smo već u zreloj dobi da možemo neke stvari mijenjati, nemamo pravo mirovati. Onaj koji ima više talenata, više spoznaja, više platformi za djelovanje, nema pravo ih koristiti u svrhu osobnog interesa, nego ima obvezu i moralnu i bilo koju drugu te svoje sposobnosti, mogućnosti i prilike iskoristiti maksimalno za dobrobit cjelokupne zajednice. Nije dovoljno govoriti ajmo raditi politike kako bi našoj djeci bilo dobro. To je totalna mantra koja je promašena i zastarjela, jer ako mi nećemo danas svojoj generaciji osigurati dobre standarde i promjene u smjeru koje su nama važne, je li, i vratiti Hrvatsku na taj smjer blagostanja i Božjeg puta, onda se to neće dogoditi nakon nas. Vidjeli smo da je to uvijek bezuspješna politika koja se referira samo na generacije koje dolaze. Ne, danas kreni. Aj pokaži svojim primjerom. Dakle, tu moramo biti odgovorni, na taj način odgovorni, da iskoristimo sve što nam je Bogom dano, da napravimo boljitak u užoj, široj zajednici, pa na posljedku i u državi. Što se tiče nekakve projekcije 2-3 godine, ovo sve što ste nabrojali, neću ponavljati jer je fakat onako ubija u pojam, čovjek će reći kako je depresivno stanje. E, ja ću samo nadodati da puta 2 ili puta 3, negdje puta 100 je stanje u zemljama svijeta Europske unije za koje smo govorili ili još uvijek govorimo da su obećane zemlje i da su prosperitetne. Kod njih je gore stanje. I ja sam uvjerena da će slijediti jedan veliki val i povratka u Hrvatsku. Jeli? Uvjerena sam u to, ne zbog velike sposobnosti ili unatoč nesposobnosti vladajućih, nego naprosto zbog lošeg stanja u tim drugim državama. Evo, to su neke projekcije koje ja vidim i mislim da je govoriti o bilo kakvim promjenama u bilo kojem smjeru, a ne krenuti od samoga sebe, da je to osuđeno na propast. Svako od nas ima svoj kutak gdje sam za sobom, neka se preispita. Što znam, što mogu, što radim, što propuštam učiniti. Gdje sam grešan, što mogu popraviti i na koji način sebe dovesti u red, pa na taj način taj red i taj mir širiti na okolinu. Ne dopuštati da nam se nameću apsolutno nepostojeće teme, svađalačke, nego ih samo zaobić, kako moj prijatelj kaže, kao kajak na divljim vodama, samo zaobić i usmjeriti se ka onome cilju koji je nama zadan. Gospođo Vidović Krišto, imat ćete našu potporu u vašem radu. Evo, to vidim iz ovog razgovora da zagovaramo slične ciljeve. U tom smislu vam želim puno uspjeha u vašem zastupničkom radu u Hrvatskom državnom parlamentu. Hvala vam i hvala što ste me ugostili. I vi nastavite svojim vrlo uspješnim radom. Evo, dragi prijatelji, to bi bilo sve. Možda jedan kratki komentar iz ovoga što smo pričali, dakle, ono o psovkama. Evo, reći ću vam šta psovka radi iznutra. Znači, prlja vas i slabi vas. Evo, ako želite biti prljavi i slabi iznutra, psujte. A vidite kako su to 41. rekli, po Balkančiva vas to. Toliko za sada, vidimo se ponovo za 48 sati.